Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar u Osijeku je zajedno sa brojnim posjetiteljima pratio izvedbe popularnih starih i novih izvođača kajkavskih popevki, koji su uz orkestar Radija Kaj pod vodstvom Karla Kukovačeca izveli neke od najpoznatijih i najpopularnijih zagorskih pjesama u sklopu svečanog koncerta u ozračju Kaja. Prije svega, bilo mi zadovoljstvo prisustvovati svečanoj sjednici Osječko-baranjske županije i čestitati kolegu Anušiću i njegovoj ekipi na postignutim rezultatima, susreti se sa mnogim prijateljima koje imam ovdje u Osijeku. Naravno, ovo je šlag na tortu, koncert Zagorska popevka u srcu Slavonije, otvara i neke uspomene. Vi znate da na našem Krapinskom festivalu je Kičo Slabinac bio nezaobilazna figura, Vera Sloboda, Ježek Štef, i drago mi je da će i on i danas nastupati. Mija Dimšić je već pjevala na Zagorskom festivalu, danas će ovdje biti. Znamo i niz eminentnih naših zagorskih pjevača koji sam uvjeren da će ovdje u Narodnom kazalištu stvoriti sjajnu atmosferu. Uši čuvamo se to, celom svetu lupamo se reći, v nama kuca srce kajkavsko, celom svetu lupamo se reći, v nama kuca srce kajkavsko. Zagorje, Međimurje, svaki moja vetrina, i Podravinu, i Prigorje, i kajkavska Zagrebra. Koncert je održan u sklopu obilježavanja dana Osječko-baranjske županije, a župan Kolar posjet je iskoristio i za jačanje gospodarskih veza. Dan je bio dobar, danas smo imali dan županije gdje smo imali visoko izaslanstvo na čelu sa premijerom, sa ministrima, vidjeli smo mnogobrojne projekte koje realizira Osječko-baranjska županija kada pričamo o gradu Osijeku i na području grada Osijeka, što mi je izuzetno drago. Nastavljamo dalje tim smjerom i tim tempom. Drago mi je vidjeti danas da ima puno ljudi u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku i siguran sam da će koncert biti izuzetno uspješan. Pa da, uvijek je prilika da promovirati gospodarstvo Krapinsko-zagorske županije, pokušate spajati gospodarstvenike sa ciljem zajedničkog nastupa na europskom tržištu, i siguran sam da će od današnjih sastanaka biti i određenih koristi i za jedne i za druge. Pred tobom su steze trudne i daleke, celu noć bušiše bledi moj pajdaš, al vidim u švrbe prignute znad reke, budeš čuo kak zvezde padaju med čaš oko jene hiže. Na Kresnica na coku celu noć pleši. U sklopu posjeta dogovoreno je gostovanje slavonskih proizvođača vina na sajmu vina u Krapinsko-zagorskoj županiji. Tako da je u sklopu posjeta Osječko-baranjskoj županiji župan Kolar spojio ugodno s korisnim. Sjajna su vina i jedna i druga. Količinski se ne možemo mjeriti sa slavonskim proizvođačima, ali sa kvalitetom mislim da možemo, i ono što mi moramo dodatno raditi to je na promociji naših vina, a bit će iznenađenje i na sajmu vina u Bedekovčini, jer će dio slavonskih proizvođača biti gosti na našem sajmu vina u Bedekovčini. I mislim si moji Međimurci, kaj vam popevati, s
Ćovca sem žiga međimurski, ja popijevam po kajkavski. Idemo! Kaj, kaj, kajkavci, na istoku Podravci, od zapada Zagorci, na severu Međimurci.